Postojao je jedan vozač busa, koji je radio za bolnicu u okrugu. Jednog dana je prevozio 20 mentalnih pacijenata u obližnju ludnicu. Na putu je ožednio i odlučio stati na par hladnih piva u kafiću. Vratio se u bus i ostao šokiran činjenicom da je prazan. Pacijenti su se nekako uspjeli osloboditi i svi do jednog su pobjegli. Vozač je u strahu da će izgubiti svoj posao smislio jednu ideju. Otišao je do grada i stao je na prvoj autobusnoj stanici. Otvorio je vrata i svi ljudi koji su tamo čekali su ušli u bus. Vozač ih je sve odveo do ludnice i rekao doktorima da su ovi pacijenti izuzetno agresivni i da ih se odmah treba zatvoriti u samnice. Tek nakon par mjeseci su doktori shvatili kakvu su pogrešku napravili. U međuvremenu je već većina putnika stvarno poludjela i morali su ostati tamo. Pacijenti koji su pobjegli iz busa tog dana još uvijek nisu nađeni.